pozicije, prvi 150 metara u svojoj stazi, onda se ulazi i zadnji 50 prije ulazka u posljednji krug u prvu stazu. Imamo Mariju Ivanković, a Splita, Ružić ovdje udjelio vodi ispred Vidjeka Belčića Nokuta, Ružić, Adam Zagreb, Vidjeka na drugom mjestu, Belčić na trećem, Nokut na četvrtom, odlična utrka. Ružić vuče Vidjeku Belčića i Novokmeta možda do novih osobnih rekorda, ali Vidjeka ovdje na drugom mjestu, Ružić Arno vodi i sama završnica. Ružić je biti prvi, Vidjeka drugi, Belčić treći, Novokmet četvrti, 48, 46.